Najumiljatiji psi obožavaju mažnje i žele uvijek biti u vašem društvu. Takvi psi pružaju vama i vašoj obitelji svu svoju ljubav i vi ste sve u njihovom svijetu. Koji su to psi? Prije nego krenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi i oni vidjeli ove umiljate psiće. Pogledajmo sada listu top 10 najumiljatijih pasmina pasa na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se dugodlaki škotski ovčar. Dugodlaki škotski ovčari sa svojim vlasnicima grade vjerne odnose i obožavaju djecu. Obično se vrlo snažno vežu sa svim članovima njihove ljudske obitelji. Ovi ovčari su kao pasmina jako simpatični i misle da su svi njihovi prijatelji. Bi li dugodlaki škotski ovčar bio savršen prijatelj vašoj obitelji? Osim što su vrlo nježni i umiljati, izuzetno se dobro svađa s drugim životinjama ako se socijaliziraju od malih nogu. Morat ćete biti spremni uložiti puno vremena vježbajući svojeg ovčara jer su ovi psi uzgajani da rade cijeli dan. Tako je odličan su odabir iz aktivne obitelji. Na 9. mjestu nalazi se engleski hrt. Engleski hrtovi uglavnom imaju divan temperament, ljubazni su i miroljubivi, iako neki mogu biti nepovjerljivi prema strancima. Međutim, dajte im poslasticu i vjerojatno će vam postati životni prijatelji. Oni su pametni i neovisni, ali imaju osjetljivu stranu i brzo reagiraju na napetosti u kući. Kako većinu svog vremena provode u trkećem okruženju i uzgajivačnicama, žude za ljudskom naklonošću i društvom. Oni su prilično osjetljivi i osjetit će promjenu u vašem raspoloženju po vašem tonu i govoru tijela. Kada nisu skupčeni na kauču, vaš hrt će vas pratiti naokolo, tako da uvijek zna gdje se nalazite. Na 8. mjestu nalazi se irski vučji hrt. Inteligentan i nježan, irski vučji hrt ima snažnu želju za ljudskim druženjem. Sa svojom obitelji je smiren, strpljiv i dostojanstven. Njegova povezanost s obitelji i želja za kontaktom najbolje se može očitati kod treninga. Kako ga najbolje nagraditi kod treninga? Osjetljiv je i mora ga se trenirati koristeći pozitivno poticanje kao što su pohvale i nagrade u obliku hrane. Fizičke kazne ili vrlo oštre riječi mogu imati izuzetno loše posljedice na ove divne pse. Dakle, kako bi vaš pas ostao sretan, budite uvijek uz njega i pružite mu puno ljubavi. Na 7. mjestu nalazi se majmunski pinč. Jeste li ikad čuli za majmunskog pinča? Iako mnogima vrlo nepoznata pasmina, majmunski pinč je rijetka pasmina pasa za koju ćete trebati poduže čekati ako je želite nabaviti. Čak i ako se odlučite da baš njega odaberete za novog prijatelja, nikako nećete poželiti. Odan je svoje obitelji i učinit će sve da ih zaštiti od potencijalne opasnosti. Može li biti dobar suputnik u putovanju? Uči brzo i prilagođava se promjenama tako da je dobar putnik koji je uvijek spreman za novu avanturu. Ljudi koji žive s pinčom dive se njihove osjetljivosti i nježnosti. Ipak upozoravaju da su oni poput velikih pasa, ali u malom tijelu. Uvijek će vas uveseljavati, s njima nikada nije dosadno, zvuči dobro zar ne? Na 6. mjestu nalazi se staroengleski ovčar. Vjerovalo ili ne, tjeskoba zbog razdvojenosti česta je pojava kod staroengleskih ovčara. Oni žive za svoje obitelji i mogu postati destruktivni ako ostanu previše sami. Koji je recept za sretnog staroengleskog ovčara? Oni žele ljubav, ljubav i još puno ljubavi. On je izuzetno razigran i simpatični klaun koji se rado druži sa svojom obitelji i djecom iz susjedstva. Uživa u puno pažnje te ako smatrate kako imate puno ljubavi za podijeliti, staroengleski ovčar pravi je pas za vas. Ako još nisi podijelio video s prijateljima i prijateljicama, znam da hoćeš jer najumiljatiji psi tek slijede, ali ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj životinja. Na 5. mjestu nalazi se američki pitbull terijer. Pitbulli su pametni, slatki i vrlo odani prijatelji. Oni stvarno jako, jako vole ljude. Može li sa njima ikada biti dosadno? Oni se vole grliti, maziti, prevrtati i puzati u krivu. Ako to dopustite, obožavat će vas i cijeli dan će htjeti biti što bliže vama. Doslovno, oni su poput nakita na vama i jednostavno se ne žele odvojiti od vas. Nisu li pitbulli agresivni? Najčešća zabluda o pitbullima je da svi imaju sposobnost agresije prema ljudima, ali novije studije pokazuju da se oni svrstavaju među najnježnije i najmanje agresivne pse. Na 4. mjestu nalazi se briselski grifon.
Svaki pas je pojedinac za sebe, a kod ove pasmine temperamenti se kreću od aktivnih i veselih do rezerviranih i oštroumnih. Većina ih se nalazi negdje na sredini spektra. Je li dobra ideja ostaviti grifona samog na miru? Briselski grifon zapravo je nježan pas koji obožava sve ljude i zahtjeva neprestanu pažnju. Ako se osjeća ignorirano ili zapostavljeno, napravit će svakakve zločeste stvari samo da vam privuče pažnju. Svakako će vam dati do znanja kako mu se nimalo ne sviđa to što ste mu napravili. Slijede top 3 najomiljatije pasmine pasa na svijetu, pa krenimo! Na trećem mjestu liste najomiljatijih pasmina pasa na svijetu nalazi se Cavalier King Charles Spaniel. Cavalier King Charles Spaniel je divno društvo svima koji vole simpatične i umiljate pse. Ne samo da se koristi kao odlični kućni ljubimci, već se često koriste i kao terapijski psi. Izuzetno je inteligentan i odličan u igri s djecom. Zbog njihove želje za druženjem s ljudima, vrlo su ugodni kućni ljubimci. Vrlo se brzo prilagođavaju svakom okruženju i načinu života. Također se odlično slaže i s drugim psima, te su iz tog razloga odlični i za obitelji koji imaju više pasa. Oni su zaigrani, aktivni i umiljati. Cavalier King Charles Spaniel i uživaju u dugim šetnjama, maženjima i bilo kakvim aktivnostima s vama ili vašim obitelji. Na drugom mjestu liste najomiljatijih pasmina pasa na svijetu nalazi se Zlatni Retriever. Ovoj divnoj pasmini nitko ne može odoljeti. Presatke oči i mahanje repom kada vas napokon vide nakon izbivanja zbog posla ne može ništa zamijeniti. Je li Zlatni Retriever idealan pas za obitelj? Zlatni Retriever pas obožava biti u društvu ljudi i voli se igrati i maziti. Miljenik je djece, kao i odraslih, baš zato što se nikada ne ljuti. Slažu li se i s ostalim životinjama? Da, vrlo su prijateljski nastrojeni prema drugim psima, pa čak i mačkama. Ako razmišljate da nabavite i više od jednog Zlatnog Retrivera, to može biti najbolja odluka koju ste ikada donijeli. Vrlo su inteligentni i odani psi, te se lako treniraju. Zbog svojih prekrasnih osobina često pomažu i kao terapijski psi, što mnogo govori o njima. Sada slijede najumiljatiji psi na svijetu, spremni! Najumiljatiji psi na svijetu su psi pasmine Labrador Retriever. Pasminu pasa s boljim temperamentom od Labradora zaista je teško naći. Oni su puni ljubavi, potpore, ljubazni, umiljati, nježni, te obožavaju ljude. Zašto se Labrador Retriever nalazi na prvom mjestu najumiljatijih pasa? Vrlo jednostavno, njih najbolje opisuju tri riječi, ljubav, ljubav i ljubav. Hrpa ljubavi koju ovi psi pružaju svojim ljudima je neopisiva. Imaju samo jedno raspoloženje, a to je sretni. Svi koji su ikada imali prilike živjeti s ovom prekrasnom životinjom, to svakako mogu i potvrditi. Imati Labrador Retriever psa u kući pravo je veselje. Uvijek vas zabavljivo, ali isto tako i vole učiti nove stvari. Jako su inteligentni, baš poput Zlatnog Retrivera i vole ugađati svojim vlasnicima. Vrlo su nježni, te ih to čini idealnima za djecu. Imaju puno energije i zato obožavaju igre s djecom. Labrador je tu da vam pruži svu ljubav i da bude vjeran prijatelj do kraja života. Zašto su najomiljatiji psi jedni od najpopularnijih pasmina pasa na svijetu? Vlasnici koji traže dobre obiteljske psiće s kojima će se djeca uvijek moći igrati i maziti neprestano daju prednost ovim pasminama pasa. Ovi psi posjeduju prijateljsku prirodu te se jako vežu s ljudima. Za razliku od pasa koji preferiraju mir i svoj prostor, ovi psi preferiraju ljubav, pažnju i društvo. Ovi psi obožavaju ljudsku pažnju, umiljati su i prijateljski. Ako tražiš novog člana svoje obitelji baš s ovakvim osobinama, vjerujem da si ga pronašao, jesi li? Ako znaš da još neke pasmine koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!